dođite vamo bliže da vam nešto reći. Doma je ovdje pred Trgovački sud gdje smo prolazili godinama. Ovdje je, dakle, ja sam pravni zastupnik novog sindikata koji je 9 godina i pol zastupan, jedan dio razlog zastupan ove radnice i sad pred Republikom Hrvatskom u borbi za njihova opravdana prava. Vedran Uranija, tu je gospođa Jadranka Košarić, naša dugogodišnja predstavnica radnica i dio radnica Šibenske revije. Međutim, dio radnica se javio meni i gospođi Jadranki posebno, koji će isto ići u Zagreb, reći ću kada, ali su danas zauzeti zbog obveza, ali će ići. I ne samo to, svaka od ovih radnica ovdje koji je tu s nama će povesti nekoliko svojih kolegica i kolega, tako da smo uvjereni da ćemo imati jedan dovoljan broj bivših radnica, ukupno ih je 326, neke su nažalost umrle, da odemo u Zagreb. Drago mi je što ste došli u velikom broju, nažalost nas je puno manje, ali one su nazvale mene i objasnile su da neke idu kod doktora, neke su čak i bolesne pa se oporavljaju. Ja sam im poručila da se do 23. kad mi idemo autobusom za Zagreb, neka nastoje ozdraviti i one sve o koje su se javile da budu u autobusu. Zašto idemo u Zagreb? Zašto idemo pred vladu RH? Dakle, naglasit ću ovo. Nakon završenog stečaja koji je trebao 20 godina, jedan od najduljih u Hrvatskoj Evropi, ostalo je neisplaćeno 1 000 000 eura i 290.000 eura neisplaćenih plaća otpremnina za radnice. Prije 9 godina, nakon velikog prosvjeda, su dobili 3,5 miliona, kad smo napravili veliki pritisak na upravitelja i stečaj je zaključen prije nešto više od 2 godine. To se postavilo pitanje, nakon što je država uzela sve, svu imovinu, Ministarstvo financija, što dalje? Odlučili smo ići prema državi, Republici Hrvatskoj. Naime, mi smatramo da je Republika Hrvatska odgovorna za loš rad Trgovačkog suda, da je odgovorna po nama, tu nema spora. Želim naglasiti ovo, u rujnu mjesecu je kabinet potpredsjednika vlade, ministra državne imovine, kome smo uputili prijedlog za sastanak, potvrdio da ćemo u rujnu, dakle, biti primljeni. Prošao je rujan, prošao je listopad, dobili smo obrazloženje iz kabineta gospodina Bačića da on ne odbija prijem, ali da se strpimo, jer da je zauzet obnovom. Mi razumijemo da je gospodin zauzet obnovom, ali ovdje mi ne možemo više čekati i odluka je novog sindikata na čelu sa Marijom Ivekovićem, našim predsjednikom, sa mnom kao pravnim zastupnikom i gospodinom Jadrakom Košarić, da idemo na prosvjed. Pokušat ćemo skupiti što više bivših radnica, imat ćemo potporu naših brojnih povjerenika u Zagrebu, iz Zagreba, Velike Gorice, Zadra, Šibenika, Vodica, dakle imat ćemo mi dovoljan broj ljudi da najavim ovo što još nismo službeno objavili. Dakle, dolazimo na prosvjed ispred Banskih dvora, ispred zgrade vlade RH, na Markov trg, dana 23.11. Dana 23.11. će biti prosvjed bivših radnica Šibenske revije uz veliku potporu naših aktivista, povjerenika, članova novog sindikata. Poruka gospodinu Bačiću i gospodinu Plenkoviću da se ovo mora riješiti. Ovo se mora riješiti. Država je odgovorna. Jučer gledamo slučaj gospodina Todorića. Država je preko milijun eura potrošila za nezakonito vještačenje. Pa toliko potražuju radnice Šibenske revije. I ko će u toj državi odgovarati za ono što je uludo otrošeno za nezakonito vještačenje? Koji je vještačio nekakav Poljak koji nije vještak? Dakle, dao sam tu paralelu da kažem. Uludo se troši novac poreskih obveznika, a nema za bivše radnice Šibenske revije. Ima, ima. A mora biti. Dakle, poruka gospodinu Plenkoviću, našem premijeru, koga inače uvažavamo, ja osobno, i poruka gospodinu Bačiću, našem potpredsjedniku, koga također ja uvažavam. Puno su učinili za radnike zadnjih godina, bivše radnike, umirovljenike, njih cijenimo. Međutim, poruka je da od ovoga nećemo nikad odustati. Naglašavam, želimo apostrofirati kao njihov pravni zastupnik. Želimo dogovor sa državom, Republikom Hrvatskom. Dogovor, to sam rekao i šefice kabineta gospodina Bačića. Želimo dogovor. Ali dogovor koji će značiti isplatu preostalih radnica u iznosu 1 000 000 eura i preostalih 290.000. Samo tako može biti dogovor ispoštivan. To je jedino ispravno, to je jedino pravično, to je jedino pošteno. Međutim, mi smo spremni za druge opcije. Ako toga ne bude,
ići i na dalje sudske postupke, ako treba i na Međunarodni sud u Štrasburu, pa ako treba i dalje. Ali imat ćemo dovoljan broj ljudi da odemo, a imamo, hvala Bogu, i naše povjerenike, članove. Doći će nam u potporu mnoge naši aktivisti iz mnogih tvrtki iz Zagreba, Velike Gorice, Zagreba, već su najavili, bit će nam velika potpora. Na prosvjedu će biti naš predsjednik Mario Iveković, glavni tajnik Tomislav Kiš, ja kao njihov pravni zastupnik novog sindikata i radnika, naša gospođa Jadranka Košarić, koja je dugogodišnja moja desna ruka ovdje, bit će i sve naše radnice. Ona nam svaka od ovih radnica poveće barem još 3-4 osobe, ali mnogi će doći koji ovdje nisu mogli doći. I da podsjetim, stečaj je zaključen u pola minute, sramotno prije 2,5 godine. Sutkinja je zaključila bez da nam da riječ da išta kažemo, ali se naravno naplatio stečajni upravitelj. On je jedini nagrađen, vada zato što je stečaj zaključen likvidacijom tvrtke što su ljudi ostali bez posla. 7 ponuda je, da posjetim, 7 ponuda je tvrtka Revija, dakle neka čuvena svjetska tvrtka, šibenska, evropska, imala za kupnju 7 koje su odbijene. Nikad nam gospodin upravitelj ili bilo ko od sudaca koji je vodio slučaj nije objasnio, nije mogao objasniti, niti želio, ja sam insistirao, zašto ponude nisu prihvaćane. Nudili su preuzimanje Revije, nudili su pokretanje proizvodnje, nudili su preuzimanje radnika, 7 ponuda je odbijeno. Pa kako je mogla drugačije završiti? A završila je kao što su mnoge tvrtke u Hrvatskoj završile likvidacijom. Ovo je još jedna priča o stečajevima i privatizaciji na hrvatski način. Zbog toga je poruka premijeru Plenkoviću i potpredsjedniku Bačiću, molimo vas da se ovo riješi, idemo na prosvjed zato što nas niste primili u rujnu kako je obećano, ali smo spremni za dogovor i pozivamo vas da nas primite na dogovor, na razgovor predstavnike novog sindikata i bivše radnice i mi ćemo se uvjerno sa dogovoriti. Ja čvrsto vjerujem kao dugogodišnji zastupnik radnica da ćemo sa vladom RH postići dogovor. Da to su mi argumenti u tome što je zadnjih godina vlada premijera Plenkovića i gospoda Bačića, koji su apostrofirani, učinila puno i za građane, radnike, bivše radnike, imaju socijalnu osjetljivost i mi ih cijenimo, ali moraju ovo riješiti. Nikad od ovoga nećemo odustati i ne bismo željeli da moramo tužiti hrvatsku vladu. Nerado ćemo to učiniti ako budemo morali. Želimo dogovor, ako je ikako moguće, to je u interesu i vlade RH, u interesu bivših radnica, ove nekad čuvene konfekcijske tvrtke, to je u interesu svih. Istina, radna su mjesta nepovratno izgubljena, tragično, žalosno, krivnjom onih koji su sudaca koji su vodili i ovaj postupak. Nažalost je to tako, ali od ovih nenaplaćenih potraživanja ne možemo se odreći. To je minimum što vlada RH mora učiniti za bivše radnice. Dakle, ne odustajemo ni centa, milion eura za radnice 29, ali spremni smo ići i dalje ako treba prema svim evropskim pa i svjetskim sudovima. Ali prvi korak je dogovor s vladom. U tom smislu ide se 23. da zaključim 23. sudnjega u Zagreb sa dijelom bivših radnica Šibenske Revije i sa velikom potporom naših povjerenika, aktivista iz mnogih drugih tvrtki koje su imale, nažalost, istu sudbinu. I 23. se vidimo u Zagrebu ispred premijera Plenkovića, ispred gospoda Bačića. Vjerujemo da će onda oni shvatiti da nas moraju konačno primiti na razgovor. Hvala, evo.